Danas govorimo o poslovnom životu hrvatskih zastupnika u Europskom parlamentu. Hrvatska u Europskom parlamentu ima 12 zastupnika koji predstavljaju Republiku Hrvatsku u europskim poslovima, a pritom imaju različite obveze i odgovornosti. Naravno, kao zastupnici volje hrvatskih građana, oni su dužni slušati mišljenja i brinuti se o pitanjima koja su važna za građane Hrvatske, te ih zastupati u europskim raspravama. Stoga oni imaju odgovornost komunicirati s građanima Hrvatske kako bi ih informirali o svom radu u Europskom parlamentu i kako bi čuli njihove stavove i brige. Najvažnija uloga zastupnika ipak je zakonodavna aktivnost. Ona uključuje sudjelovanje u sjednicama Europskog parlamenta, uključenost u raspravu o raznim temama, predlaganje amandmana, odnosno izmjena ili dopuna zakona i glasovanje o zakonodavnim prijedlozima. A sada ćemo otkriti kako to izgleda biti zastupnik u Europskom parlamentu. Zastupnici Europskog parlamenta provode puno vremena u Briselu, gdje se nalazi i sjedište Europskog parlamenta, ali i u Strasburu, gdje se održavaju plenarne sjednice. Svoje obveze kao zastupnici Europskog parlamenta uglavnom obavljaju od ponedjeljka do četvrtka, dok su petkom i vikendom slobodni da vrijeme provedu u domovini sa svojom obitelji. Putovanja, sastanci, rasprave i priprema za glasovanja često zahtijevaju puno vremena i angažmana. Stoga nerijetko zastupnici Europskog parlamenta imaju svoje asistente i u Briselu, odnosno Strasburu, ali i u domovini. A osim toga, zastupnici se često suočavaju s pritiscima kako bi se uskladili s političkim strankama ili interesnim skupinama, što može dodatno otežati njihov poslovni život. Radni dan zastupnika Europskog parlamenta uključuje jutarnje pripreme u vidu provjere važnih vijesti, izvještaja informacija, brojne sastanke i rasprave, te glasovanja na istima. Također zahtjeva komunikaciju s javnošću i istraživanja za potrebe budućih projekata Europske unije. Iako sve ovo zvuči vrlo zamorno, postoji lijepa strana zastupanja Hrvatske u Europskom parlamentu, a to je stvaranje novih prijateljskih i poslovnih veza i direktna uključenost u kreiranje budućnosti Europske unije. Ekipa, to bi bilo to od ovoga videa, vidimo se u sljedećem.